Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz svetišta Gospe Visovačke. Poslušajmo ulomak iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme nastavi Isus put uzlazeći u Jeruzalem. Kad se približi Betfagi i Betaniji, uz goru koja se zvala Maslinska, posla dvojicu učenika govoreći: hajdete u selo pred vama. Čim uđete unj, naći ćete privezano magare koje još nitko nije zajahao. Odriješite ga i dovedite. Upita li vas tko zašto odriješite, ovako recite: Gospodinu treba. Oni koji bijahu poslani otiđoše i nađoše kako im bijaše rekao. I dok su odriješili magare, rekoše im gospodari: što odriješite magare? Oni odgovore: Gospodinu treba. I dovedoše ga Isusu i staviše svoje haljine na magare, te posjednuše Isusa. I kuda bi on prolazio, prostirali bi po putu svoje haljine. A kad se već bio približio obronku Maslinske gore, sve ono mnoštvo učenika puno radosti poče iza glasa hvaliti Boga za sva silna djela što ih vidješe. Blagoslovljen kralj, onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Na nebu mir, slava na visinama. Na tomu neki farizej iz mnoštva rekoše: učitelju, prekori svoje učenike. On odgovori: kažem vam, ako ovi ušute, kamenje će vikati. Riječ Gospodnja. U središtu vjerničke pozornosti na blagdan Cvjetnice stoji Kristova muka i svršetak njegovog ovozemaljskog života. O tim Isusovim časovima pišu sva četvorica evanđelista, no samo Luka svraća pozornost na neke detalje. Luka jedini od evanđelista prenosi Kristove riječi ustanove Euharistije. Ne radi se o usputnoj sceni. U gesti lomljenja kruha Isus je sažeo cijelu svoju povijest, svoju osobu i svoj život. Tom gestom Krist nam želi poručiti: ja sam se učinio kruhom za vas, hranom od koje ćete živjeti. Činite ovo meni na spomen. To nam hoće reći da onda kada se sastajemo i blagujemo u njegovo ime, činimo ono isto što je on učinio. Te da smo pozvani od svoga života učiniti dar, postajući darom za druge, kruhom za gladne smisla. Ukoliko blagujemo kruh koji znači život, tijelo Kristovo, a ne činimo ništa za druge, naš život ne ispunja svoju svrhu i biva promašenim. Luka jedini donosi raspru učenika tko bi od njih bio najveći i postavlja je unutar scene posljednje večere. Zbog toga Kristove riječi poprimaju ozbiljniji i svečaniji ton, jer su izraz Isusove posljednje volje. Isus je jasan kad kaže: među vama ne smije biti kao među kraljevima i vlastodržcima. Tko želi biti prvi, neka bude svima poslužitelj. Zahtjev služenja neodvojiv je stoga od autentičnog kršćanskog življenja. Za ono što mu slijedi, Isus se pripravlja molitvom u kojoj traži volju očevu. U Getsemaniju je bio napastovan, povući se pred prijetnjom i opasnošću. U molitvi on spoznaje volju očevu i želi joj ostati vjeran sve do smrti na križu. Na taj način, Isus nam je putokaz kako postupiti u zahtjevnim trenucima života. Kada se unutar nas samih vodi borba između svjetla i tame, između dobra i zla. Nakon Judina poljupca, Isus je prokazan i odjedanput se našao u rukama svojih neprijatelja. Nakon što je Petar, upotrijebivši mač, odsjekao uho sluzi velikoga svećenika, Isus pokazuje brigu i za svoga ranjenoga neprijatelja. On mu, čuli smo, zacijeljuje uho. Kršćani mogu imati i imaju protivnike, ali ne bi smjeli imati neprijatelje, one kojima tobože treba uzvratiti zlom na zlo.
poniziti ih ili ih, ne daj Bože, eliminirati. Luka jedini svraća pozornost na susret Isusova i Petrova pogleda nakon zatajenja. Riječ je o Isusovu sažalnu i dirljivu pogledu u središte Petrova srca. Isusov pogled nije osuđivalački. On razumije Petra i njegovu trenutnu slabost i istodobno vidi njegovu ljubav i ono što će on pomognut milošću očevom postati. Luka, za razliku od drugih evanđelista, ističe da jedan od razbojnika na Golgoti prekoravaše onoga drugoga i Isusa zaziva njegovim imenom, tražeći da ga se sjeti u svom kraljevstvu. Lukina poruka je jasna. Isus dolazi među odbačene i posljednje. Među njima živi i djeluje i među njima umire. Jednog od takvih koji predstavlja sve nas vodi sa sobom u očevu kuću. Posljednje Isusove riječi na križu i molitva za svoje neprijatelje koji su ga poslali na križ podsjećaju nas i opominju da Isusov učenik ne vraća zlom na zlo, ne proklinje niti kažnjava druge, već po uzoru na učitelja moli za svoje neprijatelje.